Ako ste blizu Virovitice, obavezno posjetite servis obrt, jer tamo ćete pronaći sve za uređenje vašeg vrta i travnjaka. I također i ovaj motor kojeg ja koristim u videu. Kao i uvijek, Banggood je opet uskočio u video, dakle poslali su nam gripove za motor, odnosno držače kako bi dodavao gas, te poslao nam je još i centrifugalno kvačilo za motor za 200 kubika, dakle radi se o centrifugalnom kvačilu, kako dajete gas tako se pokreće cijeli motor, odnosno bicikl sa motorom, i dobili smo također i jedan lanac uz to centrifugalno kvačilo. Ako želite kupiti i vidjeti ovaj proizvod, ostavit ću vam link dole u deskripciji videa, tako da ih možete vidjeti, a u ostalom i kupiti ako vam to zatreba.
pomaže, ako samo Boga volim. A da činim, da dokažem, da jedino tebe volim. O sveta, ko ljubim. Digitalizacija nam je pomogla da znamo više, da možemo više, da razumijemo više. Dakle, najbolje danas, već je sutra potpuno naprijed. Zato smo ponosni što smo ovaj potpuno dobili na pretplatite, best in test. Naš nas rezultat stavlja u 10 najboljih na svijetu i sam d.o.o. Naši korisnici stavljaju na sajmu i mogu
vam se svidio ovaj video, ostavite taj like, share i subscribe. I to je to, vidimo se nekom od sljedećih videa. Lijep pozdrav!